pani poseł róża tomaić bardzo proszę. ovo izvjee nikako ne mogu podrati iako bi ono prema svom naslovu trebalo biti usmjereno na napredak u podruju jednakosti ena i mukaraca. smatram da ini upravo suprotno te veinom preporuka vraa ene u poloaj prije emancipacije. evo primjera izvjee trai od drava lanica da u programe ruralnog razvoja ukljue strategije usmjerene na poveanje broja radnih mjesta u ruralnim podrujima koja su namijenjena enama. ne bismo li se trebali boriti protiv takve podjele radnih mjesta na muka i enska? ne bore li se ene protiv takve diskriminacije ve desetljeima? i sama sam kao policijska djelatnica u kanadi prije 30-ak godina redefinirala jedno radno mjesto koje je bilo namijenjeno samo jednom spolu te sam svojom upornou postala prva policajka na motoru u toj dravi. nije mi stoga ni na kraj pameti danas poeti zastupati stavove koje sam nekada s gnuanjem odbijala. kolegice i kolege ako nam je doista stalo da se potivaju zakoni o ravnopravnosti spolova izborimo se prvo da se provode zakoni koji ve postoje jer samo predlaganje novih zakona radi politikih poena ne donosi korist nikome a pogotovo ne enama. hvala lijepa. dziękuję bardzo.